nastavlja. Stoga ću, kad postanem predsjednik vlade, kao apsolutni prioritet izgradnje prometnica u Republici Hrvatskoj staviti produžetak brze ceste do Bjelovara i do Koprivnice, jer su Bjelovarsko-Bilogorska županija i Virovitičko-Podravska županija jedine dvije županije u Hrvatskoj u kojima nema ni kilometra, ni brze ceste, ni autoceste. Ono što još treba reći je da u ovom području jednostavno gravitira u potrebi za zdravstvenom skrbi preko 130.000 ljudi. I to je za nas apsolutni prioritet. Poslije ćemo posjetiti gradilište opće bolnice Bjelovar, gdje zaista Bjelovarsko-Bilogorska županija samostalno ima nadljudske napore i nadljudska sredstva da izgradi tu bolnicu. Jednostavno, glavni problem te izgradnje je to što u tome nema nikakvu ozbiljnu potporu države. Naš zadatak biti će da tu bolnicu sufinanciramo po istom modelu po kojem se sufinancira opća bolnica Pula. Dakle, 75% od strane države, upravo kako bi pomogli svim stanovnicima ovoga kraja da imaju pravo na jednako, solidarno, kvalitetno i dostupno javno zdravstvo. Važno reći danas ovdje kada se nalazimo u Bjelovarsko-Bilogorskoj županiji, u županiji iz koje dolazi jedna od najvećih prijevozničkih autobusnih tvrtki u Republici Hrvatskoj, da je taj sektor gospodarstva izuzetno pogođen. Autobusni prijevoznici u tom sektoru radi preko 20.000 ljudi. 20.000 ljudi u ovom trenutku strahuje za svoju egzistenciju. Vi znate i sami da autobusi ne mogu normalno voziti, da i uz poštivanje svih epidemioloških mjera 20 ljudi u autobusu jednostavno ne mogu biti profitabilni. Vi znate da su otkazane linije, pogotovo za prijevoz učenika iz osnovnih i srednjih škola, i jedan od prvih zadataka, prvih poteza naše nove vlade, Restart koalicije, biti će upravo pomoć autobusnim prijevoznicima kako bi mogli spasiti radna mjesta i kako bi jednostavno i tom sektoru ponudili šansu, i to ćemo napraviti po uzoru na najrazvijenije evropske zemlje koje su se našle u istom problemu. Konferencija na terenu, mi nastavljamo naše aktivnosti u smislu promocije putem svih kanala, društvenih mreža, oglasa, putem press konferencija na terenu, ali ono što nećemo imati, jer smo odgovorna stranka i odgovorna koalicija, nećemo imati skupove zbog sigurnosti za zdravlje građana. Jednostavno, to je važno u ovom trenutku reći. Dakle, Hrvatska je danas nesigurna zemlja po zdravlje građana, jer da je sigurna, sigurno bi se i kampanja mogla odvijati u uvjetima koji su primjereni. Možete da ne smije. Mislim da i pomakneš pa onda.